Dragi moji prijatelji, vidimo se 9. jula u Vlašiću. Vaš Ljuba Aličić. Na Vlašiću u lijepoj opuštajućoj bosanskoj prirodi održat će se prvi Vlašićki teferički korida u mjestu gostilj općina Travnik u nedjelju 9. jula. Korida uz dobre borbe bikova koje se rijetko viđaju. Po prvi put na Vlašiću možete slušati izvorne grupe Senada i Halil. Zavidem u momci što igra sa dvije, Mongolo je djedo. I Sateliti. Plaću žene i spominju mene, koliko su zne. Specijalno za vas na Teferić dolazi i legenda narodne muzike Ljuba Aličić, u čijim pjesmama možete uživati već od 15 sati. Ako smeta tvome ocu, ako kaže kako grešiš, ti mu reci dušo moja, ciganin je al najlepši. Za djecu smo spremili posebno iznenađenje Veliki Luna Park. Prvi Vlašićki teferički korida, gostilj, općina Travnik, nedjelja, 9. jul. Teferić počinje ujutru od 9 sati, pa požurite da se družimo.